Znam koliko koraka pređeš. Znam kad se budiš, a i kada liježeš. Znam šta kupuješ i šta voliš da jedeš. Znam i kako se odmaraš. I koga najviše voliš. Čuvam sve tvoje najdraže uspomene. Čuvaj i ti mene. Osiguraj me. Mjesečnu premiju plaćaš putem svog mjesečnog BH Telekom računa. Srdačan vam pozdrav, cijenjeni gledatelji, iz Dnevnika izdvajamo. Za projekte rekonstrukcije i opremanja sportskih objekata izdvojeno 655.000 konvertibilnih maraka. Zbog koronavirusa u kliničkom centru Tuzla do sada pomoć zatražilo više od 90 djece. Mališani koji su trenutno na bolničkom liječenju obradovani novogodišnjim paketićima. Na području Tuzlanskog kantona je evidentirana 44 nova slučaja zaraze koronavirusom. Nokautirajte bol već u prvoj rundi. Neofen Forte. Jači od bolova. Belupo. Prije upotrebe pažljivo pročitajte uput o lijeku, a u rizicima i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika. Pratite Crno i bijelo. U Bosni i Hercegovini u posljednja 24 sata testirano je ukupno 2400 uzoraka, od kojih su 484 bilo pozitivne na COVID-19. U Federaciji Bosne i Hercegovine prijavljena su ukupno 1693 uzorka, od kojih su 324 pozitivne na koronavirus. Preminulo je 15 osoba. U manjem BH entitetu izvršeno je testiranje 567 laboratorijskih uzoraka, a koronavirus potvrđen je kod 132 osobe. U posljednja 24 sata prijavljeno je 10 smrtnih ishoda. U Brčko distriktu Bosne i Hercegovine registrovano je 28 novih slučajeva zaraze virusom korona, a ukupno je testirano 140 uzoraka. Preminula je jedna osoba. U nastavku ćemo o epidemiološkoj situaciji na području Tuzlanskog kantona. U protekla 24 sata evidentirana su 44 nova slučaja zaraze koronavirusom, od testirana 272 uzorka. Novozaražene osobe registrovane su u Tuzli 18, 7 u Kalesiji, 5 u Živinicama, po 3 u Banovićima i Sapni. U Gračanici i Gradačcu evidentirane su po 2 osobe, a u Čeliću, Kladnju, Lukavcu i Srebreniku po 1 novozaražena osoba. U posljednja 24 sata evidentirana su 4 smrtna ishoda. Trenutno je koronavirusom aktivno zaraženo 713 osoba, 82 su hospitalizovane, 4 osobe su na mehaničkoj ventilaciji, a ostale pozitivne nalaze se u kućnoj izolaciji. Da koronavirusa nisu pošteđena ni djeca pokazuje podatak Klinike za dječje bolesti Univerzitetskog kliničkog centra u Tuzli, kroz čije je COVID-odjeljenje do sada prošlo više od 90 djece. Na sreću, većina djece uspješno je završila svoje liječenje, no strah i briga roditelja, prvenstveno majki koje su boravile u svoju bolesnu djecu, nešto su što sigurno neće lako zaboraviti. Ekipa radiotelevizije Slon posjetila je COVID-odjeljenje Klinike za dječje bolesti i zabilježila iskustva ovih roditelja i njihovih malih boraca, ali i osoblja klinike koje od početka pandemije pa do danas ima samo jednu misiju – održati kontinuitet liječenja svih pacijenata i pružiti im najbolju moguću zdravstvenu uslugu. Zbog pogoršane higijensko-epidemiološke situacije na području Tuzlanskog kantona, sve veći broj djece oboljelih od virusa COVID-19. Na COVID-odjeljenju Klinike za dječje bolesti UKC-a Tuzla trenutno je hospitalizirano 3 djece, od kojih jedno ima težu kliničku sliku. Djevojčica Lana, koja boluje od virusa COVID-19, ima samo mjesec i 15 dana.
Njezina majka, Jasna Omerašević, slanom boravi na COVID odjelu klinike za dječje bolesti UKC-a Tuzla. Ova hrabra žena ne krije svoju zabrinutost, te navodi kako vjeruje nadležnim institucijama i ljekarima koji brinu o Lani. Za razliku od Lane, Jasna nije pozitivna na virus COVID-19. Klinička slika ove malene heroine trenutno je stabilna. Pa prije nekih 7 dana smo primijetili u stvari 8 prve znakove kod bebe, promjene u raspoloženju, histeričan plač, nezadovoljstvo, pojavljivanje krkljanja u nosiću i pretpostavili smo, pošto je bila u dodiru sa djedom koji se pokazao pozitivan, da je stvar u COVID-u. Sljedeći pokazatelj je bio hladno tijelo i topla glavica, vrlo, vrlo topla glavica. Javili smo se na pedijatriju gdje smo odmah smješteni, urađeni su testovi, potrebne analize, utvrđeno je da je beba pozitivna. Lana nije jedina beba smještena u COVID odjelu klinike za dječje bolesti, ali je reakcija ove majke pozitivan primjer djelovanja u slučaju pojave prvih simptoma bolesti, jer nažalost neka djeca dođu u zapuštenom stanju. Trenutno u klinici za dječje bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla boravi 3 djece sa svojim majkama, od kojih jedno ima težu kliničku sliku. O Lani, kao i drugoj djeci oboljeloj od virusa COVID-19, uz ostalo medicinsko osoblje i ljekare, brine i Leila Osmančević, pedijatrica i načelnica klinike za dječje bolesti Tuzla. U najvećem broju slučajeva u klinici za dječje bolesti boravila su djeca dojenačke dobi, njih 53, dok je bolničku pomoć zbog COVID-a trebalo 27 djece predškolske dobi. Prema riječima načelnice klinike za dječje bolesti, u klinici je boravilo i 17 djece školske dobi. Od proglašenja pandemije COVID-19 2019. godine, prvog pacijenta kojeg smo imali hospitaliziranog na klinici za dječje bolesti imali smo 2020. godine u augustu mjesecu i od tada pa do sada je kroz kliniku za dječje bolesti COVID dječje odjeljenje prošlo 95 djece i 86 majki pratilja također COVID pozitivni. Djeca koja su boravila u COVID odjelu u klinici za dječje bolesti Tuzla imala su blagu do srednje tešku kliničku sliku. U nekoliko slučajeva djeca koja su oboljela od virusa COVID-19 nisu imala simptome respiratorne infekcije. Sva djeca koja su hospitalizirana u COVID odjelu klinike prošla su na sreću bez posljedica. Doktorica Osmančević poziva roditelje da se vakcinišu kako bi zaštitili vlastito zdravlje i zdravlje svoje djece. Idu praznici, idu blagdani. Zaželjeli smo se jedni drugi, poželjeli smo druženja, međutim moramo znati da ovaj virus i dalje je prisutan među nama. Treba se i dalje pridržavati ovih mjera, pridržavati se distance, jer znači nismo još uvijek izašli iz problema u kojem se nalazimo. Prilikom posjete COVID odjela klinike za dječje bolesti UKC-a Tuzla, uvjerili smo se da virusa COVID-19 u nekim slučajevima nisu pošteđena niti djeca. Nadamo se da će malena Lana s početka naše priče zajedno s drugom djecom koja su hospitalizirana u COVID odjelu klinike za dječje bolesti UKC-a Tuzla novu 2022. godinu dočekati zdrava i sretna u svojim toplim domovima. Zemlje u Europi bilježe sve veći broj slučajeva COVID-19 kao i povećanje stope hospitalizacije uzrokovane širenjem omikron varijante. Vakcine nastavljaju sprječavati teške oblike bolesti i smrtne ishode, a podaci pokazuju da je broj hospitalizacija i smrtnih slučajeva najmanji u onim državama sa najvišim stopama vakcinacije. Stručno savjetodavno tijelo za imunizaciju Federalnog ministarstva za imunizaciju nastavlja pozivati građane na vakcinaciju. Kao odgovor na povećan rizik koji predstavlja omikron varijanta u prvim mjesecima 2022. godine uz dostupne podatke o sigurnosti i učinkovitosti, savjetodavno tijelo za imunizaciju preporučuje.
Osobama od 18 godina starosti i starim revakcinacija se može ponuditi najranije nakon 3 mjeseca od završetka primarne vakcinacije, istom ili različitom vrstom vakcine. Osobama koje su preboljele COVID-19 i primile 2 doze vakcine protiv COVID-19, revakcinacija se može ponuditi najranije nakon 6 mjeseci, istom ili različitom vrstom vakcine. Prioritet za revakcinaciju su starije osobe i osobe koje spadaju u rizične skupine sa hroničnim bolestima i stanjima kako je definirano u ranim preporukama. Osobama koje su preboljele COVID-19 i primile jednu dozu vakcine protiv COVID-19, a prošlo je 6 mjeseci od primitka vakcine, preporučuje se ponuditi drugu dozu vakcine istom ili različitom vrstom vakcine. Bosna i Hercegovina od sutra više neće biti na listi epidemiološko visokorizičnih zemalja Njemačke, saopćeno je iz Instituta Robert Koch. Skidanje sa liste visokorizičnih zemalja za građane Bosne i Hercegovine znači da je moguće ući u Njemačku bez karantina uz negativan PCR test, certifikat o vakcinaciji ili potvrdom o preležanom COVID-19. U Tuzlanskom kantonu u narednoj godini bit će realizovano 8 projekata iz oblasti sporta koje je podržala kantonalna vlada. Riječ je o finansijskoj podršci za rekonstrukciju i opremanje sportskih objekata, za što je izdvojeno 655.000 konvertibilnih maraka. Danas su potpisani ugovori između resornog ministarstva i predstavnika ustanova i sportskih klubova iz nekoliko općina i gradova, koji su prošli na javnom pozivu. Posljednjim rebalansom budžeta Tuzlanskog kantona za rekonstrukcije i opremanje sportskih objekata izdvojena su sredstva od 700.000 konvertibilnih maraka. Kako navodi u kantonalnoj vladi, ovo je prvi put da su sredstva izdvojena za takve namjene iz budžetske kase, a podrška za sport je generalno viša u odnosu na ranije godine i iznosi 1.550.000 konvertibilnih maraka. Smatramo jako bitni zbog toga što po prvi put na ovaj način mi zapravo pomažemo uslove u kojima sportisti treniraju. I još nešto što je možda i važnije, pripremamo takmičenja, uslove za takmičenja na nivou Bosne i Hercegovine, pa onda međunarodna takmičenja, što nam je jako, jako bitno, jer je to neophodan uslov da bismo sport podigli na znatno viši nivo nego što sada imamo. Predstavnici ustanova, lokalnih zajednica i sportskih klubova koji će provoditi projekte potpisali su ugovore sa resornim kantonalnim ministrom. Od planiranih 700 bit će utrošeno 655.000 konvertibilnih maraka za provedbu 8 projekata. Na javni poziv su se prijavile ustanove i sportski klubovi sa 22 projekta iz 6 općina. Prijavile su nam se jedinice lokalne samouprave sa područja našeg kantona, koje imaju vrlo značajne projekte infrastrukturne i neke od njih će zapravo sa ovim sredstvima i završiti ukupan ciklus izgradnje sportskih objekata. No, nisu svi zadovoljili osnovne kriterije zbog čega su njihove aplikacije odbijene. Radi se o neriješenim imovinsko-pravnim odnosima kada je u pitanju sportska infrastruktura. Upravo to je bio razlog zašto određeni dio aplikanata nije uspio na ovom javnom pozivu. Mi očekujemo, obzirom da imamo podatke sa terena, da će u sljedećoj godini biti razriješena neka od prethodnih pitanja kada su imovinsko-pravni odnosi u pitanju i da ćemo moći sljedeće godine podržati i ove aplikante. Sportsko-kulturno-privredni centar Mejdan sredstva od 210.000 konvertibilnih maraka utrošit će u sanaciju kuglane koja je uništena u prošlogodišnjoj poplavi u ovom sportskom objektu. Potpisivanjem ovog ugovora dodijeljena su sredstva od iznosu 210.000 konvertibilnih maraka i kreće se sa akumulacijom, odnosno prikupljanjem novčanih sredstava za narednu fazu, a to su radovi na građevinskom dijelu objekta gdje je smještena kuglana, naravno sa nabavkom i gradnjom nove kuglane sa 6 traka prema VMBA standardima, to su međunarodni standardi kuglaškog sporta. Za cjelokupnu obnovu kuglane Mejdana potrebno je više od 550.000 konvertibilnih maraka. Zahvaljujući sredstvima od 100.000 konvertibilnih maraka koliko je dobila putem javnog poziva općina Kladanj, u narednoj godini bit će završena izgradnja sportske dvorane.
Biće ovo svečani trenutak za sportiste i stanovnike Kladnja, jer je izgradnja tog objekta počela 2010. godine. Očekujemo da će to desiti tokom aprila i mjeseca i da ćemo početkom maja dvoranu i otvoriti. Lokalne zajednice zaista imaju jako puno i zahtjevan posao kada je u pitanju izgradnje i održavanje sportske infrastrukture i ovo je zaista jedan veliki korak od strane vlade Tuzlanskog kantona. U narednoj godini za podršku sportu u budžetu Tuzlanskog kantona planirana su sredstva od 2 miliona i 400.000 konvertibilnih maraka. Samo za rekonstrukcije i opremanje sportskih objekata biće izdvojena polovina, odnosno 1 200 000 konvertibilnih maraka. Jedinstvena organizacija Boraca Unija veterana Tuzlanskog kantona će kroz nekoliko aktivnosti obilježiti 28. godišnjicu formiranja prve boračke organizacije na ovom prostoru Bosne i Hercegovine. U narednim danima će članovi ove organizacije obići oboljele i socijalno ugrožene veterane rata te im uručiti prigodne pakete, a dok će 29. decembra biti upriličeno prisjećanje na one koji su dali živote za odbranu domovine i svečana akademija u povodu godišnjice. Već danas je održana i svečana sjednica ove organizacije. 29. je datum, rođendan naš, formiranja JOB-a Unije veterana Tuzlanskog kantona. Taj dan ćemo u 13 sati se okupiti na Slanoj banji gdje ćemo položiti svijeće, proučiti fatihu, da li minutom šutnje ili na neki drugi prigodan način se sjetiti naših saboraca koji su položili živote za jedinstvenu Bosnu i Hercegovinu. Nakon toga ćemo održati svečanu akademiju kroz program od obraća se na, u protokolu, po protokolu svečane akademije, obraća se premijer Tuzlanskog kantona, ministar za boračka pitanja Tuzlanskog kantona, referat će iznijeti predsjednik Skupštine jedinstvene organizacije Boraca Unije veterana Nihad Srabović i sa tim bi mi skromnim dijelom završili naše aktivnosti vezano za obilježavanje godišnjice formiranja organizacije. Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine u svom saopćenju navodi kako ne postoji opravdanje za bilo kakvu odluku o značajnom porastu cijena električne energije, a posebno na kraju ove godine koju je obilježio masovni odlazak radnika, ali i porast cijena osnovnih životnih namirnica. Također navode kako su radnici na rubu egzistencije te da rade na nesigurnim radnim mjestima. Prema riječima predsjednika Saveza samostalnih sindikata Selvedina Šatorovića, ako se ne promijeni stav javnog preduzeća Elektroprivrede Bosne i Hercegovine o poskupljenju cijena električne energije, da će se na ulici naći hiljade radnika iz industrijskog i uslužnog sektora. Katolički vjernici širom svijeta večeras proslavljaju Badnje veče, a sutra najradosniji kršćanski praznik Božić. U povodu toga gvardijan Franjevačkog samostana Svetih Petra i Pavla u Tuzli, fra Željko Nikolić je u svojoj božićnoj poruci poručio da je današnji svijet postao tjeskobno mjesto straha, distanciranja i isključivanja drugoga, svijet zidova i nepovjerenja, i to sve zbog globalne pandemije koronavirusa, najave ratova, borbe za moć i uticaj. U svojoj poruci poručio je da istinske i prave ljudske vrijednosti ne trebamo i ne smijemo zaboraviti uprkos iskušenjima pred kojim se nalazimo. Večerašnja misa ponoćka u Tuzli bit će održana u Franjevačkom samostanu Svetih Petra i Pavla u Tuzli. Božić zapravo poput cjepiva u čovjeka polaže antitijela koja kreiraju smisao života u svijetu kojim luta. On razbija nametnute strahove čovjeka od čovjeka i pronalazi nove putove obnove povjerenja među ljudima. Iz tog razloga, kršćani cijelog svijeta i našeg grada žele u radosti i toplini ovih svečanih dana bolesnom, ustrašenom i poniženom čovjeku ponoviti one velike evanđeoske riječi. Ne bojte se, evo javljam vam blagovijest.
veliku radost za sav narod. Danas nam se u gradu Davidovu rodio spasitelj, Krist gospodin. Tu poruku, koja razbija strahove, isključivosti i nepovjerenje u našem svijetu, želimo podijeliti sa svima, sa zdravima i bolesnima, s bogatima i siromašnima, s onima koji imaju političku ili religijsku odgovornost u javnom prostoru, s onima koji grade ovdašnje nepravedne ekonomske strukture, sa svakim čovjekom dobre volje u našem voljenom gradu, u našoj voljenoj domovini Bosni i Hercegovini i diljem svijeta. Franjevci, koji u svom navještanju i djelovanju u Bosni već stoljećima upravo naglašavaju ovu božićnu, otvorenu, minornu, malu i siromašku teologiju Boga, čovjekova suputnika i supatnika, žele da ova poruka oživi u konkretnosti naših ljudskih susretanja, u pravednijoj i odgovornijoj politici, u solidarnoj ekonomiji i ljudskijem pravu, te u boljem životu sve naše braće i sestara u ovoj našoj lijepoj zemlji. Svim kršćanima našeg grada, naše zemlje i cijelog svijeta, ovom porukom nade želim čestitati Božić, a svim dobrim ljudima našeg grada i domovine želim svako dobro, Božji blagoslov i sreću u novoj godini. Nadbiskup metropolit Vrhbosanski kardinal Vinko Puljić i nadbiskup koadjutor Vrhbosanski i apostolski upravitelj vojnog ordinarijata u Bosni i Hercegovini monsignor Tomo Vukšić uputili su zajedničku božićnu poruku. Ovom prilikom nadbiskup Puljić podsjetio je da je Vrhbosanska crkva, osjetivši potrebu da probudi duh zajedništva i zajedničkog hoda u vjeri, potrebu za obnavljanjem svega u Kristu stavila i svoju prvu sinodu. Šaljući vam ovu božićnu poruku, želim vas hrabriti u vjeri i potaknuti za otvornost onom miru koji Isus donosi. Neka taj Kristov mir zavlada u vašim savjestima, u vašim obiteljima i u vašoj sredini. Da slavlje Božića zasija jakom vjerom, čvrstim pouzdanjem i radosnom življenom ljubavlju. Neka vam Isusovo rođenje donese radost zajedništva i sloge u ljubavi. Posebno želim čestiti Božić vama, bolesni i nemoćni, kao i vama koji ste podmakle dobi, da vam Isusovo rođenje donese utjehu, snagu i čvrstu nadu u životu. Djeci koja se liječe na klinici za dječije bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla danas su uručeni novogodišnji paketići koje je obezbijedila vlada Tuzlanskog kantona, a udijelio premijer Kadrija Hodžić uz najljepše želje. Bio je to dovoljan razlog da se hodnicima klinike čuju dječiji osmijesi kojih je bilo na pretek. Liječenje i zdravlje djeci u klinici za dječje bolesti prioritet je uposlenih u ovoj ustanovi. No jednako kao i zdravlje, važni su im i dječji osmijesi, a njih je danas bilo na pretek zbog novogodišnjih paketića koje je za mališane koji su trenutno na bolničkom liječenju obezbijedila vlada Tuzlanskog kantona, a podijelio premijer Kadrija Hodžić uz najljepše želje. Dajemo podršku našim malim herojima. Dakle, malim herojima koji će za neko buduće vrijeme da preuzmu budućnost ove zemlje. I evo, dakle, želimo im da što prije ozdrave, da se što prije vrate svojim kućama i da naravno radost porodičnog života nastave baš u svojim kućama. Podrška i briga o mališanima dolazi sa svih strana. Klinika im pruža sve potrebne usluge i njegu kako bi u što skorije vrijeme napustili bolnicu sretni i zdravi. A uprkos COVID situaciji i zdravstvenom stanju ovih malih pacijenata, prepreka za njihovu radost nije bilo. Zahvalio bih se premijeru Hodžiću i svim članovima vlade koji se evo uveličali ovaj dan, donijeli malo radosti, sreće našim malim pacijentima koji zaista trebaju svakodnevnu brigu i skrb,
koji mi svrsishodno poruža cjelokupnog osoblje klinike za dječje bolesti i nadam se da će u što skorije vrijeme svi ovi naši pacijenti napustiti našu kliniku i otići u svoj sretni dom. S obzirom na ovu tešku epidemiološku situaciju i na stanje na klinici za dječje bolesti na kojoj i dalje imamo COVID pozitivne, vrlo ozbiljno bolesne djece, i da je trenutno epidemiološki situacija takva da kroz dnevnu bolnicu prođe jako puno djece, ovo je zaista jedan lijepi gest. Ja se zahvaljujem i klinike u ime menadžmenta UKC-a na ovoj donaciji. Bez obzira na zdravstveno stanje i bolest, 200 mališana će imati jedno lijepo sjećanje iz dana provedenih u bolnici. Ovo je njihovo prvo blagdansko iskustvo i doživljaj, a nadamo se i posljednje u bolnici. Nakon reprezentativne pauze, košarkaši omladinskog košarkaškog kluba Sloboda ponovo se vraćaju na parket. U nedjelju će odigrati utakmicu protiv Sparsa, a kako ističu iz tima, spremni su dočekati ovu jaku ekipu koja paralelno igra u dva takmičenja. U nedjelju sa početkom u 19 sati OKK Sloboda odigrat će utakmicu protiv ekipe Sparsa u maloj dvorani Mejdana. Nakon reprezentativne pauze, ekipa Slobode vraća se na parket i ponovo kompletira. Kako ističe šef stručnog štaba crveno-crnih Nedim Džemić, ekipa je spremna, ali nije na onom nivou na kakvom je bila prije reprezentativne pauze. Dolazi nam ekipa koja, kao što znate, igra dva takmičenja. Paralelno u tom segmentu su sigurno ispred nas i da kažem u prednosti jer su sigurno u boljem takmičarskom ritmu, međutim taj naravno faktor se mora na neki način, na neke druge načine kompenzirati. Ja vjerujem da ćemo to znati iskoristiti i vjerujem da ćemo imati jedan poseban motiv prije svega što igramo na svom terenu i s druge strane da se dokažemo. Ekipa Sparsa bori se za sami vrh ABA 2 lige, te će s obzirom na sve okolnosti ovo biti teška utakmica za košarkaše Slobode. Ipak optimizma među igračima ne nedostaje. Mi sigurno respektujemo svaku ekipu, ali se ujedno i ne plašimo nikoga. Idemo sigurno da pokušamo da pobedimo, igramo na svom terenu. I ja ovom prilikom pozivam publiku da nam pomogne, jer svaka pomoć protiv ovako jake ekipe nam je preko potrebna. Nakon utakmice protiv Sparsa, OKK Sloboda igrat će utakmicu protiv Borca, koji također igra u ABA 2 ligi. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve za ovo izdanje dnevnika televizije Slon crno i bijelo. Ostanite i dalje uz naš program.